Dragi moji, dobro došli u još jedne trikove petkom. U današnjem videu pogledajte kako i vi možete napraviti ovakav organizator za vaš alat. Nije skup, negdje oko 100 kuna sve ukupno. Možete proći jeftinije, ovisi da li su artikli na akciji. Pa pogledajmo od čega se sastoji. Za držače koristio sam TNT obujmnicu, spojnicu za cijevi, za električne instalacije. Dolaze u tri veličine, 16, 20 i 25. Pa kupite onoliko koliko je promjer vašeg alata. A isto tako možete koristiti i obujmnicu za PPR cijevi za vodu. One dolaze u različitim veličinama. Evo, stavit ću vam tu u subtitlu. Isto tako koristio sam i ovakve spojnice od PPR cijevi. Te samu PPR cijev. Evo kako to izgleda. O tome ćemo malo kasnije. A sad pogledajmo kako ovaj alat stoji. Evo ga. Da se bolje vidi. Evo recimo ovo mi je super ispalo, što na primjer ovaj ovdje odvijač lijepo upadne unutra. Taman ovaj metalni dio upadne u ovu PPR spojnicu, obujmnicu i drži ga čvrsto. Lako se izvade vani. Evo tu par malih tulpica, isto tako, koje lijepo padnu unutra. Evo velika turpija Uniorova koja baš fino upadne unutra. Evo tu sam stavio i klješta Uniorova, mali čekić. Znači sve stoji čvrsto i bez problema. Gdje smo stali? Aha. Isto tako, ove držače za alat možete napraviti i od PPR cijevi i ostalih cijevi, na primjer za kanalizaciju. Nema veze, stavit ću isto dolje. Da bi to napravili, sve što trebate napraviti je probušiti prvo rupu promjera jednakog kao i vaš vijak. Evo, vijak prolazi bez problema. Kad ste to napravili, kad ste sa svrdlom probušili rupu, uzmete veće svrdlo koje je jednako promjeru glave ovog vijaka. U ovom slučaju to je svrdlo 9. I probušite rupu. Samo na jednoj strani ovako. A unutra, evo ne znam da li se vidi, sa istim tim svrdlom napravite upuštenje, ali pazite da vam ne probije na drugu stranu. Samim time će vijak izgledati ovako prilikom stezanja. Evo, to ćemo ubaciti unutra. Evo, kad se to malo stisne, onda će vijak doći na sraz sa ovom plastikom. Isto tako, ovaj ovdje dio okrugle cijevi malo sam poturpijao sa turpijom za drvo da bi dobio ravnu površinu, kako bi ovaj komad što bolje nasjeo na dasku. Isto to možete napraviti i sa ovakvom spojnicom za cijevi. Evo, to se vidi tu kako sam to napravio. A da bi sve to kulturnije izgledalo, onda sam koristio turpiju i glas papir preko turpije da bi napravio ovo upuštenje. Eto, to je najlakši način. Ovdje sam pokušavao i druge metode pa je malo ružno ispalo. Pokušavao sam i grijati i svašta sam radio, ali najbolje mi je ispalo sa glas papirom. Ako nemate turpiju, možete omotati oko komada cijevi glas papir i lagano poglas papirati sve.
i napraviti ovako opuštenje. Evo kako to izgleda kad je malo kulturnije napravljeno. Ova ivica što vam ostane, ova srha od brušenja, nju možete lagano spaliti sa upaljačem, samo odozgo, brzim potezima i dobit ćete cijev koja izgleda odlično. Biće puno bolje za vidjeti nego samo onako kad je svrdlo probila rupu. Ove cijevi najlakše je rezati sa rezačem za cijevi. Ovaj mini rezač košta me nekih 25-6 kuna. Mislim da sam ga kupio u Intersparu, ako se ne varam. Ovo je njegov limit, ali reže cijev bez problema. Ako imate veći, neće biti nikakvih problema za odrezati ovakvu PPR cijev. Ili ako imate škare. A isto tako ubacio sam i ove male prstene od cijevi. Pa eto, ova turpica mala propada kroz 16, naravno ne može ni na 20, ali ako ubacite ovaj prsten unutra, samo malo, tako, eto da, bez problema upadne u taj prsten i to stoji čvrsto. Eto, toliko od mene u današnjem videu. Nadam se da ćete i vi napraviti ovaj organizator. Nije skup, paket ovih spojnica košta negdje oko 12 kuna. To je 2 eura, više manje. Dobijete oko 10 komada. PPR obojmnice su kunu dvije. Ne znam, to je neki 50 centi. Euro. PPR cijev ovakva košta 32-3 kune, ako se ne varam. To je oko 5 eura. Isto tako možete i naći i ako ljudi obnavljaju kuće, na primjer, pa onda bace komadiće ovakve. Pa eto, još jedan resurs. Ovakav spojni dio za PPR cijev isto tako košta oko 2 kune. Znači ono, jeftin način za napraviti dobru stvar. Eto, hvala što ste gledali ovaj moj video. Do sljedećeg petka i sljedećih trikova. Pozdrav!